da sad damo neki kratak rezime naše prošle sezone. Mislim da pod novom upravom, pod prvim mandatom nove uprave, Rudeš može biti zadovoljan, da su svi ciljevi, ajmo reći, ostvareni. Prije svega tu mislim na stabiliziranje kluba u tom nekakvom financijskom poglavlju. Rudeš je našao neku mjeru, zadovoljio sve uvjete, doveli smo nekakve nove sponzore. Mislim da smo postali jedna mala nogometna obitelj koja diše i koja želi napraviti iskorak dalje. Ono što je bitno, želim naglasiti da naši seniori koji su marketing kluba završili su kao vice prvaci, oni su drugi u drugoj ligi. Ako uzmemo u obzir da ima prva liga 10 klubova, da smo završili drugi u drugoj ligi, s pravom možemo reći da smo 12. klub, Hrvatski. Nova uprava je targetirala školu nogometa kao cilj cijelog poslovanja, kao cilj cijelog kluba. Tako da izrazito želim zahvaliti voditelju škole i svim trenerima kroz školu nogometa koji su doprinijeli da naši kadeti i stariji pioniri uđu u prvu HNL. Ono što je bitno isto reći, to je da Rudeš 5 godina pokušava doći do tog cilja i evo sad smo u ovoj teška vremena gdje je zvijezda COVID-19. Rudeš je izborio najbitniju stvar, a to je da sve naše kategorije igraju prvu HNL. Možemo se pohvaliti isto 420 djece, možemo se pohvaliti 25 profesionalnih trenera, možemo se pohvaliti puno stvari, ali ovim putem pozivam sve ljude, sve roditelje, sve sponzore koji žele biti dio naše obitelji, nogometne obitelji, da krenemo zajedno jer samo zajedno smo jači.